Marko Blažević nam je donio sve što je potrebno za ovu igru, a on će ju i voditi. Za početak ćemo probati sa lopticama, iako ti žongliraš koliko najviše? Pa kad sam zagrijan mogu sa 6, ali ako nekom treba odmah pokazati mogu s 5. Dobro, mi smo se ograničili na 3. Jer svaki početak je težak. Evo, možeš se ustati i pokazati Marku kako se to inače radi. Možeš? Može, da, evo. Tri loptice, osnovni trik koji svaki čovjek koji hoće naučiti žonglirat, prvo nauči, zove se kaskada. Znači kaskada s tri loptice. Svaka loptica ide u suprotnu ruku i svaka loptica ide ispod ove koja dolazi. Znači, za početak ti trebaš ovo naučiti, znači, s jednom i vratiti je u drugu. I s tim da trebaš baciti svaki put do iste visine. Okay? Okay. I probaj da su ti laktovi što više uz tijelo, znači ovo. To okay. Ja mislim da ćeš moći savladati. Marko, izvoli. Da. Sad, s dvije, znači ovo s dvije. E sad, većina ljudi u ovom trenutku pogriješi, znači treba napraviti ovo. Znači baciti jednu, čim jedna dođe, odnosno prije, malo prije nego što dođe, baciš ispod te drugu. Ok, ustat ću se, okay, ja bolje, da bolje vidim. Znači, probaj opet do iste visine. Ovu? Da, e, to. Evo to, pa to. Da, nisi loš, ajde. Aha, okay. I ako se sad doda treća? Da, e, ako se doda treća, znači prvo se treba naviknu držati dvije loptice u jednoj ruci. Znači prva je ova koja je na prstima. Ok. To. I vratiš, samo da ti, je, da ti ova ostane crvena tu, znači to, to, e. Znači tri bacanja i tri puta moraš uloviti. To ćemo postati, mislim. Okay. Ajmo, probati, Marko. Ali prvo logično ova di su ti dvije. Dva. I samo crvena još treba, kuš. I bijela, bravo, bravo, dobro, skoro. Skoro, je. Dajte pljesak za... Stvarno. E, znaš kaj, idući put ćemo smisliti neki trik. A čekaj, a ovo što se nam drugo donio? Čunjeve. Daj pokaži ti znači, ljudima isto, kako to stvarno isto, radi. Isto je. Ne, to neću probavati. To nek vam odbogaš. Napravi jedan pokret, čunj. Pardon. Stari moj. Nije uspio. Pa bravo za Marka Blaževića. Dajte još jedan pljesak za Marka.